Yo, Akveli Hartman, 0-10, Beton, Srbija, Bosna, yo. Ja ne znam ko si, ali imam pjesmu za tebe. Zašto ovako živimo i ko to želi da nas jebe? Zašto misli da je bolji, mamu ću da mu jebem. I ja moram da jedem, zašto me tjera da ga serem? Zašto je situacija takva kakva jeste? I zašto nas gledaju kao da reper biti ne smiješ? Zašto se ljudi mrze i žele jedni drugima da smjeste? Zašto njihova djeca slušaju naše pjesme? Zašto posle škole papire ostavljaš na birovu? Zašto gledaš iza sebe kad imenom te zovu? Zašto radiš cijeli mjesec i na kraju moraš tražit lovu? Zar želiš svoj život provesti na tuđem krovu? Znam da neki moraju pa drugi to koriste. Ako pucate na veliko onda ljudi sporiste. Država ovo ono jebi se od njih goriste. Ne zanimate me brate, vi u duši se gnjojite. Ako glavom srč klimate onda ljudi moji ste. Na moj plakat ko pička izađi van i bori se. Ja ne znam ko je neprijatelj ali znam da boji se. Sve ću isjebat ali ću sačekat da popizde. Ovo je Bosna i mogu samo o tome repat jer nemam drugog posla. A ono što mi treba to puno više košta, ali MC nije pošta. Ja nastavljam dalje, a ti reci kad je dosta. Zašto je situacija takva kakva jeste? I zašto nas gledaju kao da reper biti ne smiješ? Zašto se ljudi mrze i žele jedni drugima da smjeste? Zašto njihova djeca slušaju naše pjesme? Zašto je situacija takva kakva jeste? I zašto nas gledaju kao da reper biti ne smiješ? Zašto se ljudi mrze i žele jedni drugima da smjeste? Zašto njihova djeca slušaju naše pjesme? Da li ti se sviđam? Hartman je u letu. Kaži da li sam super, najbolji na svijetu. Opet radimo za novac, a zašto hoćeš pesmu? Zašto se na drogira ne pronađeš u vesu? Izgubiš u vetlu, a zašto još se čudiš? Zašto si inficiran, pored rolje budiš? I zašto pričaš da je brat sin kurvin? I ti si njen sin, sine, buljo mrdni. Da hranu zaradiš, al zašto ti je teško? Pitaš sam sebe zašto kažu da si peško? Koliko pravih odgovora menjaš greškom? I zašto, a i gde si čuo da je Haris mekšo? Zašto te ekipa svine jebu 2%? Ne razmišljaš o tome što na klupama si osto, tebi zarada je san, meni razlog da bi opsto. Ovo kapiramo ozbiljno, a zašto? To je posao. Zašto je situacija takva kakva jeste? I zašto nas gledaju kao da reper biti ne smiješ? Zašto se ljudi mrze i žele jedni drugima da smjeste? Zašto njihova djeca slušaju naše pjesme? Zašto je situacija takva kakva jeste? I zašto nas gledaju kao da reper biti ne smiješ? Zašto se ljudi mrze i žele jedni drugima da smjeste? Zašto njihova djeca slušaju naše pjesme? Zašto si rođen i da li želiš zbog toga umrijet? Sad fakat kontam, da li se možemo razumjet? Da li vjeruješ u Boga, u drugi svijet ili u kundek? Jer svaki dan radiš za 2-3 cenera i burek. Imaš svoje dijete, za njega bi život dao. Brate, pošten si čovjek i nikad nisi krao. A kad nađeš se dole, ni sam ne znaš zašto si pao. Ustani, idi dalje, nemoj da ti bude žao. Gledaš u život kojeg nema, pa ga sklapaš od problema. Znaj da više nisi sam, kad smo skupa jačeg nema. Sve što imam, sve što mogu, ja za ovo ću dati. A gospoda govna nek idu nekom drugom srati. Ovo je zakon ulice, svaki tag ga prati. Svaki tag te blati, svaki tag mora znati. Da sam u otac i mati, da sam bahat ko bahati. Od Akavelija nemojte bježati, on će vas naći i jebati. Zašto je situacija takva kakva jeste? I zašto nas gledaju kao da reper biti ne smiješ? Zašto se ljudi mrze i žele jedni drugima da smjeste? Zašto njihova djeca slušaju naše pjesme? Zašto je situacija takva kakva jeste? I zašto nas gledaju kao da reper biti ne smiješ? Zašto se ljudi mrze i žele jedni drugima da smjeste? Zašto njihova djeca slušaju naše pjesme?